Teno, ovo je nekako idealno vrijeme da sjednemo ili legnemo pod dekicu, neki topli napitak u ruke i knjigu uzmemo. Naravno, knjiga je uvijek nezaobilazni dio takvih večeri i evo i ovog puta smo za vas pripremili nekakve novitete i neke zanimljive naslove. Evo, započet ću sa francuskom autoricom Delphine de Vignan, ovo je njen novi roman. Za sve one koji se još s njom nisu upoznali, evo svakako savjetujem da pročitaju barem jednu njenu knjigu. Ona je naime velika književna francuska senzacija, osvojila je brojne nagrade i poznata je po specifičnom stilu pisanja, a također i po dubokoj psihološkoj karakterizaciji svojih likova. Također vrlo vješto plete priču kombinirajući autobiografske elemente i fikciju. Njezin zadnji roman Djeca su kraljevi je pokrio jednu jako aktualnu temu, a to su društvene mreže. Naime, u središtu radnje je lik Melanie koja od mladosti je očarana reality showovima i nastoji biti dijelom jednog takvog showa. Međutim, to je ne polazi za rukom i prisiljena je vratiti se u, kako ona to naziva, bezličnost života. Međutim, nakon rođenja njeno dvoje djece, Melanie dobiva ideju, učinit će ih zvijezdama YouTube-a, svakodnevno snimajući sve što oni rade i objavljujući na društvenim mrežama, te na taj način prikupljajući lajkove. Međutim, taj zvijezdani san se naglo urušava nakon što, nakon objave storija na Instagramu, njena šestogodišnja kćer biva oteta. Dakle, kao što vidite, aktualnost ovog romana je neporeciva. Autorica vrlo potresno piše i jako nam približava lik koji zapravo za lajkove i odobravanja na društvenim mrežama spreman žrtvovati sve, pa čak i svoju djecu. Dakle, osim toga, naravno, roman obuhvaća problematiku dječjih prava u digitalnom svijetu i ističe brojne psihološke, nažalost, bolesti koji se mogu javiti nakon prekomjernog korištenja tehnologije. Kao što sam rekla, knjiga je potresna, zastrašujuća, ali mislim da nam je prijeko potrebna i da nije loše pročitati ovako nešto. Nadalje, posljednja knjižara u Londonu, autorica Madeleine Martin, je povijesna drama koja nam govori o tome kako pronaći svjetlost u mračnim trenucima. Naime, Velika Britanija je na ulasku u Drugi svjetski rat i u tom trenutku Grace Bennett stiže u London da bi radila u jednoj malenoj knjižari pod nazivom Primrose Hill. I dok rat bijesni, mala skupina ljudi okupljena oko te knjižare u njoj nalazi utočište i snagu. Dakle, glavna junakinja romana je zaista primjer suosjećajnosti i hrabrosti. Roman odiše jednom veličanstvenom atmosferom i podsjeća nas na nekakve univerzalne istine, kako uvijek možemo nadvladati okolnosti u kojima se nalazimo. Ljubitelji klasične književnosti će biti oduševljeni jer je knjiga puna referenci na neke naše poznate klasike. I u svakom slučaju zanimljivo je da ta knjižara zaista postoji u Londonu, vrlo je neobičnog i retro izgleda, zgodno je pronaći možda njene slike na internetu, a naravno ukoliko vas put nanese u London, nemojte nikako propustiti posjetiti. Ovog puta nimalo ne nedostaje ni napetog štiva. Ispovijesti u noćnom vlaku autorice Lise Unger su ono što morate potražiti ako ste željni dobrog psihološkog romana. Naime, Netflix je već započeo produkciju u suradnji sa mnogim poznatim glumcima, od kojih je jedan i Jessica Alba. Dakle, glavna protagonistica romana, nakon što ispriča u vlaku nepoznatoj ženi o svojoj sumnji da ju muž vara s dadiljom, ta dadilja i nestaje. I tu počinje cijela radnja. Knjiga je puna ženskih likova, svaki lik priča svoju priču i potom se te priče isprepliču na najskrovitije moguće načine, ulazeći duboko u um psihopata. Dakle, neočekivani obrati, iznenađujući kraj, u svakom slučaju knjiga jamči jednu dobru napetu zabavu. Ovdje imam ponovno jednu knjigu prema kojoj je Netflix već snimio hit seriju, međutim moram napomenuti da ekranizacija nije u potpunosti istovjetna knjizi, stoga je dobro svakako pročitati knjigu. Naime, sluškinja, težak rad, mizerna plaća i borba jedne majke za preživljavanje nam donosi istinitu priču
samohranoj majci koja je prisiljena činiti, koja je prisiljena snalaziti se na mnoge načine da bi prehranila svoju kćer. Ova knjiga je zapravo sažetak godinu dana rada kao sobarice i ona nam govori o tome kako je zapravo, ono što je zanimljivo kod autorice je da je ona preko dana zarađivala kao sobarica, a po noći je pohađala online nastavu da bi bila spisateljica. I objavila je esej na jednom portalu koji je postao viralan i to je bio njen uspjeh jer zapravo u tom eseju napisala mnoga neobična iskustva koja je doživjela radeći kao sobarica za svoje bogate klijente. I roman je zapravo dobar prikaz tih sve većih materijalnih razlika između bogatih i siromašnih u SAD-u. Također je prikaz okrutnosti kapitalističkog sustava prema samohranim majkama i pun je kritike i primjera za neuspjele slučajeve u sustavu socijalne skrbi. U svakom slučaju jedna socijalna društvena tematika koja je evo u potpunosti razotkrivena. Jako zanimljivo. Da. I evo za kraj, ovaj puta ćemo završiti sa jednom knjigom s područja publicističke psihologije koja nam svima može biti uveliko korisna. Radi se o knjizi Kintsugi psihologa Tomasa Navara u izdanju Planetopije. Naime, svima nama u životu se događaju neke bolne stvari i često onda imamo osjećaj da je neki dio nas odlomljen i razbijen. I kintsugi je zapravo drevno japansko umijeće popravljanja keramike uz pomoć zlatnog praha. I to na način da se spajanje, da se dijelovi koji se spoje ostanu vidljivi. I ti utori zapravo predstavljaju krhkost, ali i snagu i ljepotu. I upravo je to ono čemu nas Tomas pokušao naučiti u ovoj knjizi, da bolna nekakva iskustva pretvorimo u mudrost. Znači, ožiljci nisu nešto što je naša slabost, što treba prikrivati, već su oni dokaz naše snage. I evo, jedna zaista zgodna knjiga koja će vas ohrabriti i sve ono u vama možda okrhnuto, bolno, potaknuti da prihvatite i da ne izgubite vrijednost vašeg bića u cijelosti.